Suđenje masovnom ubijci u Malom Orašju i Duboni prekinuto, a da zapravo nije ni počelo. Roditelji ubijenih burno reagovali pri ulasku Uroša Blažića u sudnicu. Generalna skupština izglasala rezoluciju o Srebrenici, od 193 zemlje, 84 glasale za. Od ponedeljka u 7 na Insider televiziji emisija Buđenje postaće vaša zdrava jutarnja navika. Gost Dragan Ilić. Počinje marker. Dan koji izmiče mnogima u Srbiji obeležen je borbom. Za državni vrh Srbije danas je bio dan D. U Njujorku se, kako tvrde, vodila borba za spas Srbije. Opozicija ne prekida borbu za izborne uslove. Oni koji čekaju transplantaciju bore se za dan više, jer mesecima nema zakona o presađivanju organa koji za njih i doslovno znači život. Bore se i Užičani protiv zagađenja izazvanog požarom na deponiji. I sve ove borbe su manje važne od one najteže. Borbe za pravdu koju vode roditelji ubijene dece u Malom Orašju i Duboni. Danas je počelo suđenje masovnom ubici Urošu Blažiću. Članovi porodice 9 ubijenih i 12 ranjenih burno su reagovali po ulasku optuženog u sudnicu Višeg suda u Smederevu i krenuli ka njemu. Suđenje je odmah prekinuto, Blažić je vraćen u pritvor, a roditelji ubijene dece apeluju na državu da ih, kako kažu, ne muči suđenjem. Traže da se postupak završi što pre i to kaznom doživotnog zatvora i za ubicu i za njegovog oca. U suprotnom najavljuju štrajk glađu ispred suda. Optuženi Uroš Blažić i njegov otac Radiša Blažić sa lisicama na rukama i u pratnji policije u sudnicu Višeg suda u Smederevu uvedeni su nakon što su u sudnicu ušle porodice 9 ubijenih i 12 ranjenih u masovnom ubistvu u Malom Orašju i Duboni. Odmah po ulasku optuženog Uroša Blažića u sudnicu reagovali su roditelji dece koja su ubijena u masovnom ubistvu 4. maja prošle godine u Malom Orašju i Duboni. Oni su krenuli na Blažića. Incident je trajao oko minut. Za to vreme iz sudnice se čulo vika i nekoliko tupih udaraca. Reagovala je pravosudna straža i policija koja obezbeđuje suđenje. Oni su izveli posle minut Uroša Blažića iz sudnice i sproveli ga u pritvor. Za njim su iz sudnice i iz zgrade suda izašli roditelji ubijene dece. Pokušao sam sve, kad ti kažem, pokušao sam sve i da se svi ne može. Ubio mi sinice. Nismo mogli da gledamo, da sedimo u sudnici sa njima. Skočili su svi roditelji i ispao incident. Svi su krenuli kad je ušao. Jer je ušao pognute glave. Gde je ta hrabrost da si streljao moju decu? Zorica Panić, majka Milana i Kristine Panić koji su ubijeni u Duboni, kaže da je u opštem metežu uzela čak i šaržer koji je jednom policajcu ispao na pod. Koliko su stručni kadar da čuvaju jakog ubicu potunjene glave. Evo odatle mi šabe. Ispred sudnice sam čuo od advokata prvi put sada da je sa 10 metaka mi pogodio sina, sa 8 ćerku, i da sedim sa njim u sudnici da slušam šta je radio, ne mogu da sedim. Uroš Blažić, kako kaže Saša Panić, u sudnicu je uveden sa pancirom. Pa Uroša Blažića su uveli sa pancirom, mislim od čega ga čuva i zbog čega masovnu ubicu koju je napravio krvoproliće, od čega čuva država masovnog ubicu. Za sljedeći masakr kad bude izašao. Za državu ima 2 apela. Da se suđenje završi što pre i da optuženi budu osuđeni na doživotni zatvor. Nemojte dozvoliti da ispred suda dođemo, a imamo u planu da štrajkujemo glađu ovde. Nemojte dozvoliti sve roditelje, povrh svega ovoga, da dođemo i da ležimo ovde, da spavamo i da prenoćimo. Jer nećemo se pomiriti, samo doživotna za oca i Uroša. Nijedna druga. Ispred sudnice po izlasku roditelja 2 majkama je pozlilo. Reagovala je hitna pomoć koja je sve vreme bila ispred sudnice. Jednoj majci pružena je pomoć na licu mesta, a druga je prevezena u dom zdravlja. Advokati oštećenih kažu da je incident u sudnici bio očekivan. To je prvi susret porodica sa zlotvorom. Prilikom pojave ulaska okrivljenog, optuženog, to je došlo do reakcije i verovatno je pala stolica, udarac u klupi i tako nešto, čulo se. Mislim, masa kad krene više desetina ljudi, onda naravno da se desi tako nešto. Uroša Blažića u sudnici je, kako kaže advokat, čuvalo 20 policajaca. Mislim, policija ga je spasila, jednostavno rečeno. Posle incidenta pripremno ročište je prekinuto. U sudnici su ostali samo advokati. Oni kažu da je sud doneo odluku da se postupak protiv Uroša i Radiše Blažića iz bezbednosnih razloga u buduće neće odvijati u sudu u Smederevu. Prekinuto je pripremno ročište i naredno će se održati, odnosno nastaviti u zgradi Višeg suda u Beogradu, Ustaničkoj, u posebnom odeljenju ili specijalnom sudu. O datumu sljedećeg pripremnog ročišta naknadno će biti doneta odluka. Opšti utisak je da je i pored brojnih pripadnika policije ispred i u sudnici sud zakazao u načinu obezbeđenja suđenja i učesnika u postupku. Pred nešto više od pola sata u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija izglasana je rezolucija o Srebrenici kojom se 11. jul proglašava Međunarodnim danom sećanja na genocid u Srebrenici i osuđuju negiranja genocida i veličanje ratnih zločinaca. Za je glasalo 84 zemalja članica, protiv je bilo 19, a 68 uzdržano. Po objavljivanju rezultata, predsjednik Aleksandar Vučić i šef diplomatije Marko Đurić su se zagrlili, a predsjednik je poljubio srpsku zastavu i potom se njome ogrnuo. Rezultat glasanja je sljedeći. Zvanični Beograd je uveren da će rezolucija izazvati velike podele među državama članicama Ujedinjenih nacija, kao i da će se današnji dan pokazati ko je prijatelj, a ko samo partner Srbije. Inicijatori rezolucije su Ruanda i Nemačka, čija je predstavnica predstavila tekst rezolucije. Ova rezolucija nije usmjerena ni protiv koga, nije protiv Srbije, koji je vredan član ove organizacije. Ona je usmerena protiv počinilaca genocida i zato pozivam sve da sude tekst kao takav i da nas podrže u tome da se setimo i osvrnemo ono što se desilo u Srebrenici pre 29 godina. Rezolucija, Crna Gora je pojasnila da je krivica individualizovana za zločin. Ona ne može da se pridruži uz neku etničku grupu, zajednicu kao celinu. Uz napomenu da se poklonio žrtvama u Srebrenici, gde se, kako kaže, desio strašan zločin, predsjednik Srbije je upitao šta se u rezoluciji ne pominju žrtve na svim stranama za kojima, kako je rekla predstavnica Nemačke, podjednako žale. Predsjednik Srbije tvrdi da toga nema u rezoluciji jer oni tako ne misle. U obraćanju Generalnoj skupštini naglasio je još neke događaje koji su pratili lobiranje da se glasa za rezoluciju. Čekamo one moćne, one velike i neko bi mogao da kaže arogantne. Zašto vam je bilo potrebno da vršite toliko veliki pritisak na države članice Ujedinjenih nacija u proteklih 7 dana samo protiv jedne male zemlje, kao što je Srbija? Zašto ste pretili državama članicama koje nisu htjele da glasaju za ovu rezoluciju, govoreći da ako ne glasaju za ovu rezoluciju, oni neće dobiti vašu podršku, vašu pomoć po ekonomskim i svim drugim pitanjima. Jesu li to evropske vrednosti, demokratske vrednosti, ili ste mislili da neću moći da govorim o tome? Imam na desetine takvih primjera. I dalje, kao što vidite, ima jedna mala zemlja sa Balkana, koja se ne plaši da glasno kaže da ćemo glasati protiv ove rezolucije zato što će ova rezolucija na kraju otvoriti Pandorinu kutiju. Vi ćete, dragi kolegi, da se suočite sa desetinama rezolucija poput ove po pitanju genocida. I onda moje pitanje bi bilo kako ćete da objasnite da je užasno ubijanje, strašan masakar, strašan zločin, u kom je ubijeno 8.000 ljudi, veći od, recimo, ubijanja 20 miliona ljudi u Drugom svjetskom ratu? Ili da li ubijanje od desetine hiljada Srba u Drugom svjetskom ratu, uključujući i decu iz srednje škole u Kragujevcu? U Beogradu u Nemanjinu je 11 predstavnici vlade zajedno su pratili zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ogrnuti srpskim zastavama, baš kao i predsjednik Republike u Njujorku. A ovako je danas izgledao Beograd, ali i drugi gradovi u Srbiji i Republici Srpskoj, okićeni zastavama s bilbordima na kojima piše "Mi nismo genocidan narod". Zgrade su osvetljene bojama zastave. U podne su se oglasila zvona u pravoslavnim crkvama za spasenje srpske države i naroda. Održane su i molitve. O dešavanjima u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija sa gostom markera razgovara Maja Repić. Majo, izvoli. Hvala ti, Branko. Naš sagovornik večeras je direktor Centra savremene politike i urednik portala European Western Balkans, Nemanja Todorović-Tiplija. Dobroveče, hvala vam što govorite za Insider. Evo, kada pogledamo rezultate glasanja, od 193 zemlje za je glasalo 84, ali je 19 bilo protiv, uzdržano 68. Iako imamo u vidu da je zvanični Beograd govorio da će uspehom smatrati ako 100 zemalja, odnosno ispod 100 zemalja glasa za, je li ovo neka vrsta Pirove pobede? Svakako odluke u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija donose se prostom većinom u skupštini koja je u tom trenutku prisutna u sali, uz uslov da postoji kvorum od 50% članica Ujedinjenih nacija koje sede u skupštini. Tako da, mislim, pravila Generalne skupštine su jasna, ova rezolucija je usvojena i to je to. Ono što naše vlasti i narativ koje je u posljednjih nekoliko dana ili sedmica poturaju građanima, prosto su samo neke njihove kalkulacije, odnosno načina kojim bi oni voleli da se ove odluke tumače. Naravno, trebamo dobro pogledati sve zemlje koje su glasale protiv, očigledno svaka od njih ima razlog za glasanje protiv, naravno tu postoje zemlje koje su bile uzdržane, zemlje koje ne žele da se mešaju u ovaj proces, zemlje koje su tradicionalno uzdržane itd. Dakle, treba uraditi analizu glasanja u Skupštini, ali svakako odluka je donešena. Da, ali evo, može li se smatrati nekom vrstom uspeha, kao što kažu predstavnici vlasti, to što je ispod 100 zemalja glasalo protiv, što nisu glasale za usvajanje ove rezolucije? Kažem, ako pogledamo način glasanja u Ujedinjenim nacijama, dakle, on je takav da nikad se odluke, sem u nekim ključnim ili istorijskim situacijama, ne donose nekom potpunom većinom. Ja se zaista ne sjećam kako je kod poslednje ovakve rezolucije koja se ticala uvođenja jednog međunarodnog dana sećanja na žrtve genocida, to je bilo 2003. kada je doneta rezolucija o Ruandi, kakva je bilo stanje kod glasanja, zaista se ne sjećam, ali ova tema je podelila što zemlje u Evropi, a naravno uz neku inicijativu diplomatsku koja je dolazila i iz Nemačke, ali i iz Srbije, sa jedne strane, a s druge strane dolazi u jednom ključnom momentu rata u Gazi, dakle tog napada na Izrael, koji je naravno podelio svet uopšte. Mislim, ne verujem da je samo problem u Gazi, naravno tu je i problem u Ukrajini i neki afrički problemi, kao što smo čuli u raznim govorima predstavnika država, koji nemaju odgovor od strane Ujedinjenih nacija. Pomenuli ste sada podele. O tome je govorio, recimo, i predsjednik Srbije i danas i prethodnih dana, i ono što smo mogli da čujemo jeste da vlast insistira na tome da će ova rezolucija dovesti do još većih podela i do nekih novih odnosa snaga u Ujedinjenim nacijama. Ima li utemeljenosti neke u tim tvrdnjama? Da, je li to moguće? Naravno, s jedne strane znamo da Ujedinjene nacije nisu toliko jake institucije kolika su bile 50-ih i 60-ih godina kada su nastali. Problemi još od 90-ih sa funkcionisanjem Ujedinjenih nacija postoje. Naravno, postoje blokovske, grupne, kontinentalne podele koje su uvek prisutne u Ujedinjenim nacijama. Naravno, puno zemalja želi da se na neki način razračunava sa svojim problemima i iznosi svoje probleme pred Ujedinjene nacije to nekad ima uspeha, nekad nema. Sjetimo se samo rezolucije u posljednje vreme koje je predlagala Rusija, koje nikako nisu prolazile generalno u Skupštinu i tako dalje, tako dalje. Dakle, tu ima raznih stvari koje mogu da se sagledaju. Međutim, svet jeste podeljen, mislim to se dešava već duže vreme, ali, kažem, s jedne strane, zemlje imaju svoje interese zbog čega nešto rade. Evo, imamo interes Kine da se suprotstavi ovoj rezoluciji. Verujem da je to bio odgovor Kine koji dolazi uz jedan dogovor sa Srbijom, ali imamo takođe veliku zemlju pored Kine, Indiju, koja je tradicionalno uzdržana od ovakvih tema koje se ne tiču neke civilizacije u kojoj indijska država funkcioniše. Pratit ćemo naravno narednih dana i kako će usvajanje rezolucije da se odrazi i na stanje u regionu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za Insider. Dakle, naš sagovornik večeras povodom usvajanja rezolucije o Srebrenici i Ujedinjenim nacijama bio je direktor Centra savremene politike i urednik portala European Western Balkans Nikola Todorović-Štiplija. Hvala, Majo, tvom sagovorniku i tebi. Videli smo kako se glasalo u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kako će se glasati na lokalnim izborima 2. juna i koliko nas će to učiniti. Neobičnu decembarsku izbornu kampanju nasledila je još komplikovanija. Deset dana je ostalo do lokalnih izbora, a lokalne probleme i dalje potiskuje visoka politika. Nerazumevanje potreba građana ili tendenciozno zatrpavanje rupa na asfaltu, rezolucijama i višedecenijskim kosovskim problemom. Zrenjanin čeka ispravnu pijaću vodu, Krnjača kanalizaciju, mnoga mesta, asfaltirane puteve, uređene pijace, ograđeno školsko dvorište, čiste parkove. A svako mesto zaslužuje da sve to ima. Ipak, u borbi za mandate na lokalu, većina kandidata za odbornike i gradonačelnike govori o onome što su ingerencije Republike, pa čak i o geopolitici. Jedan od onih kojima to ne smeta, već smatra da je u ovom, kako kaže, istorijskom trenutku neprimjereno baviti se lokalnim temama, jeste prvi čovek Beograda. Objašnjavajući taj svoj stav, nabraja šta se sve dešava u svetu. Od pogibije iranskog predsjednika, preko atentata na slovačkog premijera i ratova u Ukrajini i Gazi, do rezolucije o Srebrenici i pokušaja Prištine da uđe u međunarodne organizacije. Zato ja mislim da su ovi izbori daleko iznad lokalnih. Ipak, građane, navikle da hronično žive u teškim periodima za zemlju, muče svakodnevni životni problemi. Rečin je na teritoriji opštine Grocka, tamo nema kanalizacije. Vodu nemamo, ma ništa nema. Higijena je i uopšte održavanje zelenih površina i ulica katastrofa. Parking mesto za automobile, imam bliznakinje, devojčice sa kojima prosto kolicima ne može da se prođe ulicu. Prvo zagađenje, najzagađeniji grad u Evropi, Obrenovac, uništava i Beograd, uništava sve. Dobar deo dosadašnje kampanje protekao je u priči o izbornim uslovima, ali među izbornim listama koje se bore za vlast u nekom od 66 gradova i opština 2. juna ima i onih koji govore o problemima na lokalu. A problem Zrenjaninaca nije mali. U 21. veku nemaju pijaću vodu. Mi smo proslavili 20-godišnjicu života sa tehničkom vodom. To je inače jedan zaista nevjerovatan kuriozitet da imamo mogućnost i obavezu da tu vodu koja je prvenstveno tehnička voda plaćamo kao pijaću vodu i nemamo opciju da se od toga na bilo koji način da to rešimo. Prioritetni problemi u glavnom gradu razlikuju se od opštine do opštine. Nekome je to pijaća voda, nekome kanalizacija, a mnogima parking mesto. Možemo kažemo da je najveći problem saobraćaj i parkiranje. To ne samo da je problem Voždovca, to je problem velikih broja opština u Beogradu, celog Beograda, i tu se mogu naći rešenja. Druga stvar koja je bitna je da postoji jedan potpuni urbanistički infrastrukturni haos. Uprkos velikim obećanjima nekih izbornih lista, nadležnosti lokalne vlasti nisu velike, ali neki se u ispunjavanju obećanog oslanjaju na saradnju sa republičkom vlašću. Znam da će naši građani, čitav Zlatiborski region, dobiti ove infrastrukturne projekte, aerodrom Ponikve, obilaznicu oko Zlatibora, autoput do Kotromana, znači neke stvari, golf terene na Zlatiboru. Manje od 10 dana je ostalo za kampanju i predizborna obećanja. Rešavanje lokalnih problema sačekaće pobednike ovih izbora ili nekih narednih. Nosilac opozicione liste Biramo Niš, Đorđe Stanković, tvrdi da mu je prećeno da iseli porodicu iz grada i da je bolje da ga nema. U upravi kriminalističke policije dao je izjavu povodom dobijenih pretnji i traži policijsku zaštitu za svoju porodicu. Nosilac liste Biramo Niš, Đorđe Stanković, gost je sutrašnjeg Marker razgovora na Insider televiziji. Viši sud u Beogradu donao je prvostepenu presudu prema kojoj je opština Mladenovac diskriminisala funkcionera Demokratske stranke zbog njegovog političkog opredeljenja. Presuđeno je da nije imao ravnopravan tretman sa ostalim zaposlenima prilikom sistematizacije radnih mesta. Dragan Nikolić napominje da su aktivisti SNS-a sa srednjom stručnom spremom raspoređivani na radna mesta sa višom ili visokom stručnom spremom, a da je njemu bilo onemogućeno da napreduje. U Demokratskoj stranci naglašavaju da je to prva presuda u novijoj istoriji srpskog pravosuđa u kojoj je sud nedvosmisleno utvrdio da postoji diskriminacija po političkoj osnovi. Bez obzira na to koja je politička opcija na vlasti na lokalu, prioritet bi trebalo da je bude zdravlje i bezbednost građana. Problem Užičana je aktuelan, ali ne i usamljen. Požar na regionalnoj deponiji u Užicu povremeno se rasplamsava već 3 sedmice. Gradonačelnica tvrdi da je požar ugašen, ali ne i građani koji i večeras protestuju. 2 decenije Srbija zvanično zagovara reciklažu otpada kao jedno od važnijih platformi za razvoj privrede, očuvanje životne sredine i zdravlja ljudi. I 2 decenije se ne pomeramo sa mrtve tačke. Imamo 9 uslovnih sanitarnih deponija i 2655 divljih i nesanitarnih deponija. Godišnje se sakupi oko 2,5 miliona tona komunalnog otpada, ali su te količine mnogo veće jer se otpad od čak 1/3 stanovništva ne sakuplja organizovano. Svake godine se baci oko 400.000 tona ambalažnog otpada. I tako, kroz sirovine koje smo mogli da preradimo, iz godine u godinu bacamo i po 100 miliona evra. Tronedeljni požari sagorevanja opasnih kancerogenih materija na deponiji Duboko kod Užica, koja već 2 godine nema upotrebnu dozvolu, povod je za razgovor sa Sinišom Mitrovićem, stručnim savjetnikom za tretman opasnog otpada Privredne komore Srbije. Koleginica Radoslavka Žigić pitala ga je na koje sve načine otpad na divljim smetlištima može da bude opasan po čoveka i prirodom. Deponija Duboko je samo faktura koja je otišla prema građanstvu i prema svima nama, upravo kao poruka da ako ne platiš na mostu, platit ćeš na ćupriji. Ključan problem na deponijama koji je do zapaljenja deponija jeste organski otpad koji se sada razlaže. 1 tona organskog otpada i 1 tona CO2. U domaćinstvu sami mi generišemo dosta opasnog otpada. To su boce pod pritiskom, to su razne vrste farbi, boja, lakova, dezodoransa, znači sve te tvrde hemije koja ostaje u domaćinstvu. To je dovoljan indikatora, još to kad se miksuje sa industrijskim otpadom, gde je... Ili aktivnim organskim otpadom. Da, ili aktivnim organskim otpadom. Kad kažem, često se na ove deponije, čak i na sanitarne deponije, imate veliko odlaganje otpada od rušenja i građenja. Znači, to su razne vrste bitumena, raznih vrste emulzija, pokrivki, purpene i sve to kada se miksuje imate bombu. Ne možemo samo reći da je ovdje politika odgovorna. Politika je odgovorna u delu toga da izmiče kontroli, da stalno imamo to udvaranje građanstvu. I onda kada imate socijalnu cenu upravljanja otpadom, imate ovu fakturu koju sam rekao, koja je ozbiljan problem ne samo sada za zdravlje i bezbednost stanovništva kroz vazduh, nego i za zagađenje zemljišta, podzemnih voda, površinskih voda, agrara i svih drugih kumulativnih dejstava koji će nastati kao posljedica požara na deponiji Duboko u zapadnoj Srbiji. Posljedice tog zagađenja, i zapravo da objasnimo građanima, ne vidimo odmah, posebno kada su dioksidni furan u pitanju, recimo. Ili denzopiran? Mi moramo redizajnirati nomenklaturu i uopšte šta merimo kada su u pitanju zagađenja u Republici Srbije. Znači, pored polena PM čestica 2,10 moramo preći na takva merenja koja se tiču i da kažemo dioksina, furana, opasnih komponenti. Strah je najbolji pokretač promjena. I ja ne znam zašto mi ne koristimo strah kao upravo taj faktor koji će reći ljudi, sve to što govorimo će doći preko trave u mleko, preko mleka u mlečne proizvode, ući će u lanac ishrane i to jeste problem da u degradiranim prostorima imamo povećan broj malignih oboljenja, ne samo zbog vazduha, nego i zbog pijeće vode, zbog otpadnih voda. Najzad neko mora da preuzme odgovornost. Taj neko treba da bude država koja kaže momci, dosta ste se igrali i pravili kreature, podzemni kontejneri, šareni kontejneri, crveni, žuti, plavi. Vreme je za dve kante, vreme je za deponijsku taksu, vreme je da se poveća cena komunalnih usluga, vreme je da se izdvoji farmaceutski otpad iz komunalnog otpada, da se industrijski otpad izdvoji iz komunalnog otpada i da se te direktive pošalju svakoj lokalnoj samoupravi. Tada prestaje, priznajem sud samo svoje partije, svaka lokalna politička elita mora odgovarati za procese koji se dešavaju na njenoj teritoriji. Ta odgovornost se najbolje reguliše kroz ekonomiju. Svako odlaganje otpada na divlje gradske deponije ili smetlišta, kako ih mi zovemo, mora da sa sobom povlači deponijsku taksu. Godinama Privredna komora Srbije zagovara taksu od 10 eura po toni. To je na 2800 tona, negde oko 28 miliona eura. Sa tih 28 miliona eura, pa mi možemo godišnje da gradimo 2 centra. Znači, mi takvim procesom ubijamo i reciklažu. Procene koje radimo u Privrednoj komori Srbije u našem odelenju za cirkularnu ekonomiju govore da mi godišnje sahranimo 100 miliona evra reciklabilnih sirovina. Znate šta je 100 miliona evra? Pa to je, da kažemo, najmanje 500 obdaništa u Srbiji. To su kilometri puteva, to su domovi zdravlja. Znači, vreme je da razmislimo o tome. U Srbiji više od 2000 ljudi čeka transplantaciju organa, koja za njih znači povratak normalnom životu. Presađivanje organa je zakonski definisano, ali je Srbija godinama na dnu evropske liste po broju transplantacija. Problem se dodatno zakomplikovao pre 3 godine kada je jedan član zakona proglašen neustavnim. Izmene zakona prema kojima bi se svako smatrao potencijalnim donorom, ukoliko se drugačije ne izjasni, već godinu dana čekaju usvajanje u Skupštini. Da će donora biti više, verovalo se 2018. kada je usvojen zakon o presađivanju organa, koji predviđa pretpostavljenu saglasnost, što znači da je svaka osoba kod koje je nastupila moždana smrt potencijalni donor. Međutim, jedan član zakona koji se upravo tiče pretpostavljene saglasnosti, Ustavni sud je proglasio neustavnim i akt vratio državi na dopunu. Prošle godine Ministarstvo zdravlja definisalo i upotpunilo zakon i prosledilo ga na vladu koja je usvojila zakon. Dalje je zakon otišao u Skupštinu, međutim Skupštine su međuvremenu raspustila i nažalost naš zakon nije došao na dnevni red, tako da mi ponovo moramo iz početka da prođemo kroz čitavu proceduru. Promjena koja je predložena u novi zakon je uvođenje registra lica koje ne žele da daruju svoje organe, odnosno tkiva koje vodi Uprava za biomedicinu. Po stupanju novog zakona na snagu predviđeno je donošenje pravilnika o registru lica koje ne žele da daruju svoje organe, odnosno tkiva, kojim će se regulisati način davanja izjave o protivljenju. Proglašavanje jednog člana zakona neustavnim pre 3 godine usporilo je i onako nedovoljno razvijeni sistem transplantacije. Stručnjaci za medicinsko pravo smatraju da je odredbu trebalo pojasniti, a ne proglašavati je neustavnom. Mi s jedne strane imamo pravno dobro život i zdravlje ljudi, s druge strane imamo pravo na autonomiju volje. Oba prava su jednako relevantna, ali to ne znači da jedno pravo treba da se potpuno otkači u korist drugog. Trebalo je izbalansirati i prosto pojasniti pravnu odredbu tako da transplantacija nesmetano teče, a ne da imamo 2000 ljudi koji čekaju i da smo poslednji ili među poslednjima na listi. Izmene zakona o presađivanju organa koje čekaju usvajanje u parlamentu trebalo bi da budu osnova za uspostavljanje doslednog sistema transplantacije. Do tada začelje evropske lestvice po broju presađenih organa nam je zagarantovano. Pre 2 godine su urađene 3 transplantacije, prošle godine 32, a ove godine tek 2. Važno je kako počinjemo dan, zato od ponedeljka 27. maja nekad dan krene uz novi jutarnji program Insajder televizije, Buđenje, emisije voditeljskog para Dejana Milović-Buhe i Dragana Ilića dobija i televizijski format. Sve što treba da znate na jednom mestu svakog radnog dana od 7 do 10. Spremajte se za novi dan uz Buđenje na Insajder televiziji. Zašto je taj jutarnji program drugačiji? O tome razgovaram sa autorom emisije Draganom Ilićem. Dragane, lepo je vidjeti te, dobrodošao u tim Insajder televizije. Pa znaš kako, meni ovdje, kako kad dođeš kod familije, ono, na slavu, zato što od Brankice pa dalje, evo, Bojana i svih drugih, to su sve dragi prijatelji još iz vremena 92. Evo, setili smo se pre 20 godina kad je, mislim, išao prvi ciklus i serijal Insajdera, Rukopisine gore, da nam je Brankica, Gorici i meni donela te majice koje smo sačuvali 20 godina i verovo ili ne, mogu još da uđem u majicu isto. To smo videli u prošlom učenju. Da, to sam htio da pokažem kako sam radio na sebi sve ove godine. U markiru. Dobro, verujem da pričaš i u Dejanino ime. Kako buđenje mogu gledalci Insajdera da očekuju od ponedeljka u sedam? Potpuno drugačije od svih onih koji možete da vidite na bilo kom drugom televizijskom. Mislim, ja sam poželeo samo da, ako zvanično kažem svim onim ljudima koji nas jedno 3 ili 4 meseca pitaju isto pitanje gde i kada. Znači, televizija Insajder od 7 do 10 radnim danima. Mi su shvatili, meni u glavi odjeknula jedna informacija, svakog dana na 30-ak televizija u Srbiji prođe 900 gostiju. I uglavnom u jutarnjim programima imate ono 2 ljudi koji sede na sofi, gosti se smenjuju. Mi smo htjeli da napravimo nešto potpuno drugačije, da naš radijski program nekako napravimo tako da on bude i vidljiv gledalcima na televiziji i da bude i po svojoj atmosferi i po svojoj energiji drugačiji. Znači, uključite televizor, spremate se za taj dan i mogu da kažem da ćemo od jeseni imati i aplikaciju koju ćete moći da slušate u kolima, ali o tom potom. Sad, u ponedeljak, svi u 7, da vidite kako smo ispali. Jer ljudi su nas uglavnom onako videli kad smo kačili neke kratke video ili kad smo imali uključenja. Ali znaju kako izgleda buđenje. Od ovih 22, ako se ne varam, jutarnja programa koja trenutno postoje u Srbiji, uglavnom su informativnog tipa. Kako ćete naći taj balans s dobrom muzikom, sažetim prikazom informacija? Da, ja mislim da je naša ideja uvek bila da je kao jedan od slogana Buđenje će biti kao taj ono vaš ekstra sat ili to što ste ustali rano uključili, vi ćete dobiti sliku o tome šta se tog dana dešava u Srbiji, u zemlji, u svetu. Pokušat ćemo na poseban način i da vam predstavimo najvažnije vesti, servisne informacije, ali sve ono drugo što su ljudi navikli da slušaju u Buđenju, a to su mi praktično svako jutro moramo da izmislimo ceo jedan dan. I pretpostavljam da Dejana i ti posle tolikog iskustva dobro poznajete svoju publiku. Ko su vaši slušalci i gledalci? Pa evo, mislim, mi smo ih čak pozvali, napravili smo sad pred početak Buđenje izazov. Prvo odmah da se zahvalim svima, zamolili smo da nam pošalju kratak video u kojem kažu buđenje, jer kao budiš osobe koje su ti drage, uglavnom, osim možda u vojsci. I onda su nam slali baš ogroman broj kratkih videoklipova od kojih smo mi napravili špicu, tako da rekli smo šaljite nam svoje videe, špica će biti sve duža, sve manje ćemo mi morati da pričamo i hvala na tom poverenju. To je bilo onako, kao zatrpali su nas, toliko su želeli ljudi da to krene što pre i evo, konačno kreće. Čekamo ponedeljak i radujemo se. Hvala. Hvala ti na razgovoru. Gost markera bio Dragan Ilić, a od ponedeljka, kao što ste čuli, domaćin svakog radnog jutra na Insajder televiziji. Izbori u prestonici održavaju se za 10 dana, samo 6 meseci posle decembarskih izbora, nakon kojih je koalicija Mi glas iz naroda, koju predvodi dr. Branimir Nestorović, odlučila da ne podrži ni vlast ni opoziciju, kako bi sada odlučili šta su njihovi prioriteti za razvoj glavnog grada. Neka su pitanja na koja će u markeru razgovoru odgovarati gost Milice Babić, dr. Borislav Antonijević, kandidat za gradonačelnika Beograda koalicije Mi snaga naroda. Ostanite uz Insajder televiziju, a najnovije vesti pratite na insajder.net.